E, danas smo snimali klip, kako se zove, jedno čekam da vidite, to će izaći u subotu ili ponedeljak, kako se zove, pomogao sam jednoj porodici, pomogao sam jednoj ženi koja je trebao novac za, tražila me samo sveske i rančeve za, za decu, kupio sam joj ono sve za školu što je trebalo, kupio sam joj, kupio sam preko 50, nije preko 50, 40-50 Rock Fam i Dex Rock sveski, da podržim mog brata, i kako se zove, i dao sam još jedno veliko iznenađenje, koje ćete vidjeti u klipu subotu i ponedjeljak, jedan čeka da vidite, jer kreće naravno Mr. Beast content, kao što tačnije, izvinite, kreće Golden Ito content, da se ja izrazim kako treba, da ne lupam.